I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Bitcoin bikovi su napokon, čini se, uspjeli preskočiti i zadržati snažnu razinu otpora od $74.000. Što više, BTC je danas preskočio i cijenu od 75K i dio analitičara smatra da možda svjedočimo početku promjene trenda nakon više od pola godine silazne putanje. Naravno, ako ne dođe do rasponsavanja starih ili erupcije novih geopolitičkih šokova. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo Bitcoin iznad 75K dok tržišta plešu na rubu geopolitičkog kaosa. Dionice stagniraju, a zlato pada. ETF-ovi institucije guraju BTC unatoč globalnim rizicima. Strategy objavio novu $1 milijardu tešku tjednu kupnju. Proizvođačka inflacija u SAD-u naglo skočila, ali ipak znatno ispod prognoza ekonomista. Dok agencije i dalje traže ružu i njatovu, kreće djelomično obeštećenje žrtava OneCoina. I altovi u zelenom. Tom Lee tvrdi da je Ether imovina s najboljom izvedbom od početka rata u Iranu. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I dok se još u nedjelju činilo kako je Bitcoin spreman ponovno zaroniti ispod $70.000 s obzirom na najavu američke pomorske blokade Hormuškog tjesnaca, vijesti da bi se pregovori između Irana i SAD-a mogli nastaviti podigle su sva tržišta, pa tako i ono kriptovaluta. Bitcoin se u trenu snimanja ove emisije drži čvrsto iznad 75K s dnevnim rastom od respektabilnih 5,5%, što ujedno predstavlja najvišu cjenovnu razinu u 4 tjedna. Trajni proboj iznad $75.000 u snažan volumen mogao bi otvoriti put prema 80K. Zapravo Bitcoin se u usporedbi sa ostalim klasama imovine drži odlično. Ilustracije radi, od početka ovog posljednjeg rata na Bliskom istoku, vodeći je kripto skočio oko 13%. S&P 500 i japanski Nikkei porasli su za otprilike 1%, dok je zlato u tom razdoblju palo za 10%. Takvi rezultati odražavaju poboljšanje raspoloženja investitora prema riziku, a kako navode analitičari Glassnoda, momentum potiču spot kupnja i jačanje volumena, pri čemu opcije pokazuju smanjenu medvjeđu pristranost. Potražnja za ETF-ovima ostaje snažna, što signalizira konsolidaciju s rastom sentimenta. Američki su spot BTC ETF-ovi, doduše, u ponedjeljak zabilježili odljeve od $291 milijun, no zato su generalno globalni investicijski proizvodi u kriptovalute zabilježili prošli tjedan najsnažnije dobitke od prvog mjeseca, ukupno teške $1,1 milijardu, pokazuju podaci CoinSharesa. Predvodili su Bitcoinovi ETP-ovi s priljevom od $871 milijun. Na današnji rast cijene vodeće kripta sasvim sigurno utjecaj imala i vijest da je najveća BTC trezorska kompanija objavila svoju najglomazniju kupnju Bitcoina u gotovo mjesec dana. Strategy je tako akumulirao novih skoro 14.000 komada vrijednih oko $1 milijardu po prosječnoj cijeni od $71.902 po BTC-u. Tvrtka se sada može pohvaliti rezervom od 780.897 bitcoina vrijednom oko $59 milijardi. Za usporedbu to je ekvivalent više od 3,7% ukupne ponude bitcoina od 21 milijun komada. Akvizicija je financirana izdavanjem i prodajom povlaštenih dionica STRC-a. Riječ je o proizvodu koji je u posljednje vrijeme glavni motor Strategyjevog financiranja kupnje BTC-a i koji trenutno donosi 11,5% mjesečnih dividendi. Strategy se sada suočava s godišnjim obvezama isplate dividende od $1,2 milijarde prema njihovoj web stranici. Oslanjanje tvrtke na STRC pokrenulo je pitanja o održivosti tog pristupa. No prema objavi prvog čovjeka kompanije, Michaela Saylora, ARR tvrtke, odnosno omjer godišnjih dividendi i troškova kamata i tržišne vrijednosti njezinih Bitcoin udjela, trenutno iznosi oko 2,05%. Ako Bitcoin raste brže od tog postotka, možemo neograničeno pokrivati dividende bez izdavanja novih osnovnih dionica Strategy-a, kaže Saylor, aludirajući na pritisak koje je sklonost tvrtke izdavanju običnih dionica povijesno vršila na dioničare.
Nakon najnovije kupnje, Strategiju trenutno treba samo 9000 BTC-ova kako bi nadmašio BlackRockovo vodeće investicijsko sredstvo u industriji, dakle njegov IBIT ETF. A dobrim današnjim rezultatima Bitcoina pomogli su i ispisi makropodataka iz SAD-a. Indeks proizvođačkih cijena ili ti PPI pokazao je doduše snažan rast proizvođačke inflacije u prošlom mjesecu, no s pozitivne strane bila je ona znatno niža no što se prognoziralo. PPI je tako porastao na 4% u ožujku, dok je u veljači iznosio 3,4%. No, tržišna su očekivanja govorila o čak 4,6%. Temeljna je PPI inflacija pak rasla na 3,8%, dok su prognoze iznosile 4,2%. Treba reći da PPI mjeri promjene cijena robe na razini proizvođača, dakle prije no što dođe do potrošača, jedan je od ključnih indikatora budućeg potrošačkog rasta cijena. Povećanje PPI-a ukazuje na rastući pritisak na troškove u gospodarstvu, što bi u budućnosti moglo dovesti do veće inflacije. S druge strane, slabije očitanje ukazuje na niži pritisak na cijene i može dati središnjoj banci više prostora za prilagodljiviju monetarnu politiku. Temeljni PPI je posebno važan jer isključuje volatilne komponente poput energije i hrane, pružajući stabilniji pogled na generalne trendove cijena. A analitičari Morgan Stanleya su u ponedjeljak izrazili mišljenje da je korekcija S&P-a 500 gotovo završena, okrećući se oprezno pozitivnom trendu i tvrdeći da su tržišta uglavnom uračunala nedavne rizike. Iz JP Morgana pak predviđaju nagli oporavak tržišta dionica u obliku slova V. Pitanje je hoće li, ako bude tako, tu putanju slijediti i digitalna imovina. A možda tome pomognu iz X-a. Jer voditelj proizvoda na toj platformi, Nikita Bir, najavljuje pokretanje proizvoda ili usluge kojima bi se mogli riješiti trenutni izazovi s kojima se kripto tržište suočava ove godine. To je potaknulo nagađanja u kripto zajednici o potencijalnim kripto integracijama na X-Money. Naime, u objavi na X-u Bir je izazvao masovne spekulacije o novim značajkama X-a usmjerenim na oživljavanje kripto tržišta. Kripto je imao tešku godinu. Možda bismo trebali pokrenuti nešto što će to popraviti, napisuje tako Nikita Bir. Objava, dakle, nije otkrila niti nagovijestila određeni proizvod, ali kripto zajednica je nagađala o integraciji Dogecoina i Bitcoina na X-Money. Korisnici također nagađaju o potencijalnom pokretanju Smart Cash Taxa. Taj feature omogućuje korisnicima praćenje grafikona dionica i kriptovaluta u stvarnom vremenu te omogućuje trgovanje unutar aplikacije na X-u. A sve je to u skladu s vizijom Ilona Muska da X postane takozvana aplikacija za sve. A dok za više detalja oko Birove objave očito treba još pričekati, stigle su vijesti iz američkog ministarstva pravosuđa oko OneCoina, nekada nevjerojatno popularnog projekta koji se prezentirao kao novi Bitcoin i usput kupce te lažne kriptovalute prevario za cirka 4 milijarde dolara putem globalne mreže de facto multilevel marketinga od 2014. do 2019. godine. Žrtve sada mogu podnijeti zahtjeve za svoj dio od preko 40 milijuna dolara oduzete imovine na onecoinremission.com, a rok za podnošenje zahtjeva je 36. Dostupna sredstva za odštetu proizlaze iz uspješnih kaznenih progona dijela vodstva OneCoina. Liderica projekta pak, Ruža Ignjatova, poznata kao kriptokraljica, i dalje je na slobodi. Međunarodne vlasti nastavljaju tragati za Ignjatovom, a FBI je dodao na svoj popis 10 najtraženijih bjegunaca, baš kao i Europol. Američki State Department je 2024. godine povećao nagradu za Ignjatovu na 5 milijuna dolara, ali njezin nestanak ostaje neriješen, a navodna viđenja u Rusiji konkuriraju teorijama da je možda ubijena godinama ranije. A dok svjetske agencije traže Ružu kojoj traga nema, s Capitol Hilla stižu blagi signali da bi se krovni kriptozakon u SAD-u, dakle Clarity, možda mogao usvojiti ove godine. Naime, senator Tom Tillis planira ovog tjedna objaviti revidirani nacrt zakona u dijelu vezanom uz prinos stablecoina. Ni kriptoindustrija, ni banke nisu u potpunosti zadovoljne postojećim kompromisom. Sporazum je povukao strukturnu granicu. Pasivni prinos na stanja stablecoina, dakle kamate plaćene jednostavno za držanje tokena, bile bi zabranjene.
Nagrade temeljene na aktivnosti, vezane uz plaćanja, transfere i angažman na platformi, ostale bi dopuštene. A u stablecoin i 3 druga pitanja ostaju nerješena. Odredbe o DeFi-u, potom etički jezik koji dužnosnicima zabranjuje osobno profitiranje od kriptoimovine i posljednje pitanje, hoće li odredbe o deregulaciji lokalnih banaka biti priložene prijedlogu zakona kao dio šire trgovine stambenim zakonodavstvom. Analitičari upozoravaju da ako prijedlog zakona ne stigne u Senat do 5. mjeseca, Clarity vrlo lako moguće neće biti izglasan ove godine. A veselo je u svijetu altova. World Liberty Financial, kriptoprojekt povezan s obitelji predsjednika SAD-a, zaprijetio je tako tužbom protiv osnivača Trona Justina Sana nakon tvrdnji tog milijardera da pametni ugovor projekta sadrži neotkriveni kod koji bi mogao omogućiti insajderima da stave adrese novčanika bilo kojeg investitora na crnu listu i zamrznu sredstva. Da podsjetimo, u 9. mjesecu World Liberty stavio Sanov novčanik na crnu listu i zamrznuo njegove tokene nakon što je ovaj počeo premještati svoje $1 milijuna vrijedne zalihe World Liberty Financial tokena. Do ovog raskola između Liberty Financiala i njihovog do nedavno omiljenog investitora dolazi u trenutku kada se projekt suočava sa sve većim pritiskom ulagača, nezadovoljnih smjerom i upravljanja projektom. Kritičari već dugo ističu neravnomjernu distribuciju tokena koja je veliki dio ponude usmjerila prema insajderima i povezanim subjektima. A usred novonastalog sukoba, izvorni token Libertya pao je na najnižu vrijednost ikada tijekom vikenda i to od svega 7 centi. Spomenimo i Aave, čija je zajednica usvojila prijedlog Aave will win, odnosno Aave će pobijediti, čime je okončana višemjesečna borba oko toga tko kontrolira prihode protokola. Glasanje je prošlo s gotovo 75% podrške, što je jedan od najodlučnijih ishoda u povijesti DAO-a i preoblikovanje načina na koji najveći DeFi protokol za kreditiranje distribuira ekonomsku vrijednost. Prema novom okviru, 100% bruto prihoda ostvarenog proizvodima robne marke Aave, uključujući Aave Pro, Aave App, Horizon i Aave Kit, izravno se slijeva u DAO blagajnu. U zamjenu za preusmjeravanje tih prihoda, Aave Labs primit će alokaciju stablecoina od $25 milijuna koja se plaća tijekom 12 mjeseci i 75.000 Aave tokena koji se dodjeljuju tijekom 4 godine. Ako pogledamo prema najvećim altovima, Ethereum danas bilježi snažan rast od čak 8% na gotovo $2.400. Treba spomenuti i da je najveći Ether trezorac Bitmain izvijestio o povećanju svojih zaliha novom kupnjom 71.524 komada u vrijednosti od otprilike $157,5 milijuna, čime je ukupna zaliha Ethera tvrtke skočila na 4,87 milijuna ili preko 4% ukupne ponude Ethera. Na toj razini Bitmain je sada na više od 80% puta do svog navedenog cilja držanja 5% tokena u opticaju druge najveće kriptoimovine. Prema predsjedniku kompanije Tomu Liu, geopolitičke napetosti i dalje opterećuju tržište, ali Ether je trenutno najuspješnija imovina od početka rata u Iranu s dobitkom od 17,4%, nadmašujući S&P 500 za 1830 baznih bodova. Li je također istaknuo strukturne trendove potražnje, naglasivši da Ethereum i dalje ima koristi od dvostrukog utjecaja, tokenizacije Wall Streeta na blockchainu i od agentskih AI sustava kojima je sve potrebniji javni i neutralni blockchain. A XRP u dnevnom plusu 3,8% s cijenom od $1,39. Prema jučerašnjem izvješću analitičke platforme Sentiment, XRP FAD je dosegao svoju treću najvišu razinu u posljednje 2 godine. Iz Sentimenta dodaju da, povijesno gledano, kada bikovski komentari budu zamijenjeni ovom razinom medvjeđih, vjerojatnost oporavka znatno raste, jer cijene se kreću u suprotnom smjeru od očekivanja publike. S obzirom na to da maloprodaja okreće leđa XRP-u nakon pada cijene od 63% u posljednjih 9 mjeseci, ovakav signal može vam pomoći da iskoristite medvjeđi trend, kažu iz Sentimenta. BNB je na $619 s dnevnim rastom od 3,2%, a Solana Sol se trguje po $87 uz plus od 5,1%.
Ovdje treba istaknuti i upozoriti na vijest da prema Arkham Intelligence-u Alameda priprema prodaju sola u vrijednosti od $16 milijuna za moguću raspodjelu vjerovnicima, što bi onda moglo imati utjecaj na cijenu. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 32 centa i Doge koja je uz dnevni skok od 5,3% na 9 centi. I bilo bi to sve za danas. S saltovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknite subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!